Pelješki most ostaje i dalje ozbiljna tema predizborne kampanje, a ova predizborna kampanja mogla bi biti neobična barem što se tiče jumbo plakata. Prvi put nema smrtne ozbiljnosti, ima ironije, doduše još se ne zna tko pije, a tko plaća i tko stoji iza nekih političkih poruka. U idućim minutama pokušat ćemo analizirati što političke stranke žele putem plakata poručiti potencijalnim biračima. Andreja Buča. Jeste li znali da se iza pokušaja ironičnog napisa "Ukinut ćemo poduzetništvo i obrtništvo" krije HSLS? Ili da je Kukuriku plan 21 plan za buđenje hrvatskih potencijala? I to računicom 3 puta po 7 točaka za oporavak. No umjesto zbroja od 21, rezultat su mnogi zbunjeni građani. Mnogi će se naljutiti, ali ova kampanja pokazuje da Hrvatska ne raspolaže sa dovoljnom količinom ljudi koji znaju raditi izborne kampanje. Dakle, prije svega stratega. Stratezi su radili kampanje strani. 2000. su radili stranci za koaliciju HSLS-SDP i onda su 2003. i 2007. radili Irci, Piđaj Mara je radio za Sanadera. I svaki put je ona koalicija, ona stranka koja imala strane savjetnika koja bi postavila izbornu strategiju, dobivala izbore. Ovaj put borba za glasače vodi se poprilično šlampavo. HDZ-ovi plakati podsjećaju na one iz 2007. Tada obećanja, danas nabrajanje postignuća. Još nam uvijek jamče boljitak oni kojima bi uskoro mogla trebati jamčevina. Kukuriku koalicija, poput prodavača životnog eliksira, garantira dug život umjesto života na dug. Mene zapravo čudi da niko, barem od tih velikih igrača, sad kad je situacija praktički ono čini se riješena i prije nego što su izbori počeli, nema muda reći nekakvu istinu ono ljudima u oči, pa makoliko god bilo bolno. Možda je to, mislim, i onako se predizborna kampanja kod nas odvija, pa je izborna, ja bih rekao, u sudnicama. No ima jedan, nije velik, ali je glasan i svi ga znaju u zavičaju, a i šire. Primoštenski gradonačelnik, nezavisni kandidat Stipe Petrina drznuo se izreći mišljenje većine i zazvati buru reakcija. A meni je ono dirljivo sad slušaš kako se javljaju ono, moralni higijeničari i govore kako je to zagađivanje prostora. Je, to je prosto, to je nekulturno, ali Petrina je, ako ništa, pokušao ono osvojiti još kojega birača. Generalno gledajući sa svih strana, predizborne parole nejasne i nemaštovite. Govore malo, skoro pa ništa. Oni koji su nas pokušali nasmijati nisu uspjeli, jer nam nije do kraja jasno nitko koga ni zašto. Svi kažu dobre, kao ove su poruke osvježenje, zezancije, vamo tamo, okej. Okay, šta je to osvježenje? Pa osvježenje je da imate nekakve neozbiljne poruke u kampanji, okej. Okay. Ako je to osvježenje, to mogu priznati, ali bit, plakati su vam prateća glazba. Dakle, imate vojsku, izbori su rat. I vojska maršira uz neku glazbu, plakati su glazba. Ali glazba mora znati koji ritam udara i zašto ga udara i koju poruku šalje. Jer poruka je najbitnija i mora biti jasna, a s jasnoćom poruke i kreativnošću sve stranke prešišala pučka uključenost. Fotomontaža jasnoga sadržaja preplavila je internet, nasmijala nas do suza i očitala nam bukvicu.